U nastavku programa bavimo se također izborima, ali onima u Sjedinjenim Američkim Državama. U čak 15 američkih saveznih država danas se održavaju paralelni demokratski i republikanski predizbori. Gotovo je sigurno da će Joe Biden i bivši šef države Donald Trump osvojiti nominaciju svojih stranaka. Ipak demokrati u konačnici imaju malo više možda razloga za brigu, sudeći barem prema anketama koje je 8 mjeseci prije predsjedničkih izbora i 4 dana prije super utorka objavio New York Times. Prema tim anketama, Biden gubi od Trumpa. Od izborašnje odustala i Nikki Haley, koja je uspjela pobijediti Trumpa u Washingtonu. CNN-ov Jeff Zeleni razgovarao je s glasačima u Sjevernoj Karolini, državi koja se prometnula u bojišnicu za generalne predsjedničke izbore. I would vote for Joe Biden over Donald Trump in a heartbeat. What do you do? Go with Trump with a mouthful of vomit. But I can't vote for Joe Biden. Kim Brand and Stacey Van Groningen are both voting for Nikki Haley on Tuesday and dreading what likely comes next. At a weekend rally in North Carolina, they watched Haley together. What a crowd! But parted ways at the notion of a rematch between Joe Biden and Donald Trump. Should she not win the nomination, what do you do in November? Cry. Brand, a retired banker, said she'll back Biden. Van Groningen, a retired consultant, said she'll vote for Trump again. First time I did, you know, with joy. Second time I did with my nose plugged, but I'll do it again with my nose plugged. I just can't believe, though, that that's what we have to choose from. We have to strengthen. In the waning days of the primary, conversations with Haley voters offer important lessons, perhaps less so for her own candidacy than for Trump, Biden, or even a third-party candidate. In November, if she's not on the ballot at all, I'm voting for Biden because I don't want Donald Trump to be anywhere near my country. I've been intrigued for a while now at the whole notion of a legitimate third party. If you don't think you need that 30 or 40% of us, you are showing exactly why you're going to lose a general election. North Carolina, one of 15 states holding Republican contests Tuesday, is emerging as an early general election battleground. The fast-growing suburbs and college-educated voters are in the sights of both parties as the next chapter of the campaign takes shape. We know that the state is 50-50. Anderson Clayton is chair of the North Carolina Democratic Party. It's been 16 years since Barack Obama won here, the last Democrat to do so. Trump's margin of victory has narrowed, a little more than 1 point in 2020, down from more than 3 points in 2016. My job, in my opinion, right, is to go chase every Democrat that from 2008 did not vote afterwards, did not see themselves represented in this party afterwards. Billy Ward is vice chairman of the Wake County Republican Party in Raleigh. He draws a different lesson in the booming population growth. We see a lot of people that are moving in because even though they're Democrats, they're frustrated with the way the Democrats have been running their former states, their former cities, and in many ways the country. The big question is whether the fall election becomes a stark choice with Trump or a referendum on Biden, the economy, and more. I think people are ready to go back to what we had 4 years ago. Sarah Reedy Jones misses Trump's policies and said she can tolerate all that comes with it. Suburban women are afraid. They can't pay the bills. They're having to go back to work. You know, at the end of the day, they're worried about personal safety and they're worried about providing for their families. Go out and vote on Tuesday. As Haley weighs whether Super Tuesday will be her last stand, supporters like Brand and Van Groningen brace for a long road to November. So will you try and work on each other over the next 8 months or you're... No, we value independent thinking. Nastavljamo naravno o američkim izborima, o današnjem super utorku. S nama je novinarka i vanjsko-politička komentatorica Mirjana Rakić. Dobro večer, dobrodošli. Dobar dan. Super utorak se ne zove bez veze super utorak, zato što je to nekako najveći broj saveznih država. Pa to je zapravo kojima... jedna trećina Amerike, odnosno država američkih, odlučuje. To je negdje po broju stanovništva negdje 134 milijuna stanovnika odlučuje o tome tko će ih predstavljati na konvencijama, bilo republikanaca, bilo demokrata. To su ogromne cifre, dakle 15 država plus jedan teritorij, s time da moramo znati da su i među njima razlike. To je pitanje broja delegata koji dolaze, odnosno čelnika stranaka koji dolaze na konvenciju u Milwaukee u 7. mjesecu za republikance i u Chicagu u kolovozu za demokrata.
delegate. Jel? Najveće su dvije države po broju i delegata je Kalifornija i Texas. 169 delegata, 161 delegat. Dakle, taj koji dobije samo te dvije države već je jako puno dobio za konačnu nominaciju. Uvijek naravno postoje države i na izborima koje se pokazuju kao ključne, odnosno one koje nisu jasno opredijeljene. Mi kad gledamo i pratimo izborne cikluse, obično vidimo te crvene i plave boje na toj karti. Međutim, nekako se čini da zapravo mali broj država u konačnici presuđuje. Točno, postoji ta mogućnost u državama da se ne odlučuje stranački. To su neovisni, recimo, birači i na to je ono na što računa i Nikki Haley. Da će sad u ovom super utorku ona ipak dobiti daleko više glasova nego što je dobila do sad. Ona je do sad uspjela samo u Washingtonu, u glavnom gradu, pobijediti Trumpa. Ne? A on je pobijedio u 9 drugih država koju on enormno vode ispred nje. Jel? Dakle, ona računa na te neovisne kandidate koji nisu stranački vezani i mogu se odlučiti za koga hoće. Hoće li za republikanca Trumpa, hoće li za demokrata Bidena. Znači, je li onda on za nju ovaj dan presudan dan? Pa ovaj dan je za nju presudan u svakom slučaju. Ako ne postigne rezultate, dakle, ako ne dobije jedan veliki poticaj u broju delegata i glasova da dođe do konvencije, onda treba reći doviđenja. Jel? Čak neki tvrde da ona već pripremila svoj govor. Biće zanimljivo što ako ne dobije, na koji način će se Nikki Haley dalje ponašati. Znate, jer ona je vrlo oštra, ona je, da tako uvjetno kažem, politička životinja. Ja mislim da će ono ostati u stranci i sad na koji način će nju dalje tretirati Trump, to je sad pitanje uopće mi republikanci. Ako Trump postane predsjednik. Vidimo da je Trumpu može vjetar u leđa dala jučerašnja odluka Vrhovnog suda kada je u pitanju pokušaj Vrhovnog suda države Kolorado da ga osujeti i da se njegovo ime jednostavno ne pojavi. To je pitanje zapravo na kraju nama koji nismo bili toliko u toj cijeloj pravnoj zavrzlami američkoj, zapravo je čudno da te države, federalne države, ne razmišljaju na koji način se čita zapravo svaki amandman Ustava. Jel? I taj 14. je zapravo ta činjenica da za onoga koga vi kanite osumnjičiti da je pokušao državni udar, može odlučiti to jedino Kongres. Dakle, nijedan federalni vrhovni sud. Federalni vrhovni sud jednostavno to ne može odlučiti. Ono što je zanimljivo, u ovom slučaju Vrhovni sud, zašto su oni bili svi jednoglasni? Oni uopće nisu odlučivali o meritumu. Je li on pokrenuo to sve što se dogodilo, nego je li Vrhovni sud Karolini imao pravo to uopće staviti zabranu za jednoga kandidata. To narušava demokraciju, vi nikoga ne možete rušiti na taj način da mu zabranite da se natječe. To može jedino Kongres. S druge strane, nije to bilo tako davno događaj na Capitol Hillu. Stvarno je bio jedan ružan prizor koji je vjerojatno šokirao i same Amerikance. To se nekako s ove nekakve kratke ipak vremenske udaljenosti čine kao da to birači baš i ne zamjeraju previše Trumpu. Pa ne samo birači, nego i sudstvo. Znate, to kad se dogodilo 21. na početku, to je bilo ko revolucija. Mislim, užasno je cijeli svijet, naravno i Amerikance. To su se pokrenuli neki procesi, pa to je trajalo, pa 2022. I čim nešto toliko dugo traje, neki su ljudi osuđeni i ta priča, recimo, je slegla se. Jel? I tu je prednost Trumpa da neki njegovi birači, potencijalni, koje on želi dalje pridobiti na svoju stranu, to su stavili sa strane. Ono što bi moglo biti opasno, to je da se pokrene novi proces oko toga i da se pokrene proces oko pokušaja krivotvorenja podataka za Georgiju, odnošenja tajnih dokumenata o Mar-del-Lago do onog financiranja porno dive. Dakle, to su sve druge stvari, ali tu sad već vidite kako sud ne želi na sebe preuzeti odgovornost da zaustavi jednog predsjedničkog kandidata. Dakle, njegovo saslušanje, odnosno njegovo obraćanje, obrana, bit će tek u travnju. A već se predviđa da bi tek zapravo otvaranje procesa trebalo biti negdje u rujnu, a možda neće biti u rujnu, nek tek nakon izbora. Da. Dakle,
Samim time se vidi da što je logično, da se suci ne kane na taj način stavljati na jednu ili drugu stranu, a proces je stvarno odugovlačio. Mislim, Trump je u svakom slučaju zanimljivo... Dobro, oprostite, on zapravo unutar sudstva ima jako puno svojih ljudi i to je jako bitno. Da, ali zanimljiva je on politička pojava. Ja se sjećam kada on najavio svoju ponovnu kandidaturu, nakon svega što se izdogađalo, pa i ovog događaja na Capitol Hillu, činilo se kao da to zvuči kao neki loš film, ono, nakon svega. Kako je to Međutim, moguće? Sada je on ozbiljno ne samo republikanski kandidat najvjerojatnije, nego je potencijalno ponovno američki predsjednik. Točno. I bio je zanimljiv jučer njegov govor na Floridi, nakon što je donijeta odluka Vrhovnog suda. Naravno, on je pohvalio tu odluku, da je to zapravo prava odluka i da oni ne mogu braniti kandidiranje bilo kojega kandidata. I oni krenu odmah u političku kampanju. Vi ne možete čelnom čovjeku na države braniti da nešto radi. Sad, šta on s tim mislio? Dakle, šta znači braniti nekom? Kod njega su moguće pogreške i to se ne smije osuđivati na taj način. Mislim, to ni jedan čovjek na kugli zemaljskoj ne može imati takva prava da može raditi bilo što želi i da ga se za to ne može prozivati, odnosno smatrati odgovornim. S druge strane, koje su njegove moguće slabosti? Mislim, znamo, vi sad ste se dotaknuli svih pravosudnih problema koje oni postoje. Mislite da to kod dijela birača republikanskih izaziva odbojnost? Da, ali gledajte, to će biti rješeno na taj način da se ti procesi neće otvoriti do izbora. Prema tome, oni će to svi na neki način pregledati. On je izuzetno egocentrik, veliki showman. On zna govoriti, on se zna nametnuti i on zna masu držati ono u deliriju na neki način, tvrdeći ponovno će mu činiti Ameriku velikom. Ne? Njemu osnovno pitanje, nismo jako puno čuli o programima niti Bidena, niti Trumpa. Koji su to novi programi s kojima oni izlaze i bore se za četverogodišnji mandat? Osim što on stalno spominje imigranta, on ih ne može smisliti. On bi sa zid oko cijele Amerike da može. Jel? I pooštirao sve zakone, a istovremeno njegovi republikanci u samom kongresu rade probleme upravo oko tog imigrantskog zakona koji se veže za sredstva koja treba dati se Ukrajini. S druge strane, pozicija aktualnog američkog predsjednika nije jednostavno, odnosno uvijek je možda lakše biti izazivač nego braniti poziciju ako iza sebe imate već jedan mandat sa nekim plusevima i minusima koje donosi svaki bilo čiji mandat. Kako gledate na poziciju Bidena i kako komentirate ove rezultate ankete koje doduše dolaze 8 mjeseci prije američkih izbora i uoči ovog super utorka u kojem ipak Biden gubi i to nisu sad baš statistička greška razlike nego malo već. Ankete su uvijek, znate, ono dvojbena stvar, ko ih radi, na koji način plasira, čiju stranu zastupa. Ali Biden nije u zavidnoj poziciji. Uvijek je teže braniti nešto nego onome ko napada. Ja? Ono što jest povijesni ili će biti povijesni trenutak ako oni budu nominirani s jedne i druge strane za izbore za predsjednika, to je da se prvi put u povijesti u debatama i borbi za novi mandat nalaze postojeći predsjednik i prethodnik. To do sad još nije bilo. Ja? Bidenu je, on je prošao one liječničke preglede i doktori su rekli da je on u redu. Mi svi vidimo da je to čovjek koji nosi svoje godine. I to nije lako. On se dekoncentrira puno puta. Pazite, to je ipak jedna od najmoćnijih država u svijetu. I sad se postavlja pitanje na koji način se odlučuje. Tko odlučuje u nekim trenucima? Ja? A s druge strane imate napadača koji nije puno mlađi. On ima 77 godina. Mi se trebamo sjetiti samo činjenice da smo Reagana smatrali starcem. A Reagan je drugi mandat završio kad imao 77 godina. Dakle, ovaj počinje, odnosno htio bi biti na drugom mandatu. Dakle, ono što je problem politike, a to je... I ja imam puno godina, to je starost na čelu. Dakle, ti mlađi ljudi, a tu mlađi ljudi u politici su recimo između 40 i 50 godina, njih je vrlo malo, relativno malo. Kad gledate da se Nancy Pelosi ponovno kani kandidirati za kongres, ona ima 83 godine. Da najstajniji senator Chuck Gensi, ja mislim da se zove, on ima 90 godina. Ja? Na koji način korespondiraju uopće sa onim što se događa oko njih? Ja?
S druge strane, treba reći da je Biden uspio neke stvari postaviti na svoje mjesto, to je pitanje gospodarstva. Dakle, smanjena inflacija, nezaposlenost nikad nije bila manja, bruto proizvod raste, ali ono što jest problem, znate, to obični građanin odmah ne osjeti na svome džepu. I vi gledate koliko vi možete. To je pitanje stanovanja, to je pitanje energena, to je pitanje niza drugih troškova koji su vama svakodnevni. Ja? I tu ga zapravo Trump uvijek pokušava dočekati da nije ništa napravio, da ima krizu u cijelom svijetu, da se nije postavio da bi on riješio sve to i sa Putinom u Ukrajinu i da na Bliskom istoku se ne bi to događalo. Mislim, to je vrlo lako govoriti dok ne dođete u situaciju. Činjenica jest da je Trump, za vrijeme Trumpa je potpisan Abrahamski sporazum koji nije proveden do kraja radi ovoga svega što se događalo i Saudijska Arabija je stala. Mislim, nećemo sad ići dalje, da vidimo šta će se dalje razvijati. Ja? Dobro, ali mislite da će u konačnici, ako Trump pobjedi i prije svega bude kandidat, onda pobjedi na izborima, ta vanjska politika, jer naravno da su američki izbori važni svima, ne samo Amerikancima, jer je jedna od najmoćnijih država svijeta koja diktira. Ako pitate da li će biti vanjska politika važna Trumpa, Trumpu je najvažnija Amerika. I da, sve hoće ono li se razlikovati bitno u odnosu na politiku koju provodi Biden kada je u pitanju vanjska politika, odnosi? Biden koliko toliko, makar ne uvijek pokušava poštovati međunarodne organizacije. To kod Trumpa pokazuje u prvom mandatu nije u primisli. On ima svoju liniju po kojoj ide i na taj način pokušava progurati svoj interes, uspješno ili ne. U krajnjoj liniji on je preselio ambasadu u Jeruzalem i proglasio ga glavnim gradom u Izraelu. Dakle, on je spreman na sve i on može pregovarati sa Putinom i Putinu bi bilo vrlo drago da Trump dođe na vlast pa da idemo onda dijeliti to u ime nekoga mira. Ja? Pitanje je da se on ne voli vezati ni za međunarodno pravo niti za bilo koje međunarodne organizacije. Jest da su te organizacije pokazale slabost, ali pokazale su radi samih država koje nisu u stanju proizvesti nešto što je čvrsto, temeljito i koji može taj poredak zadržati onako da je normalan, što god to značilo. Dobro, po vašem mišljenju, što će u kampanji naglašavati Biden, koji, kažem, s jedne strane brani svoju poziciju, Biden, ali što ga u bitnome može napraviti u prednosti u odnosu na Trumpa? Biden će, gledajte, Biden mora u svojoj kampanji se usredotočiti na neke skupine koje su mu vremenom izmakle. To su žene, to je to stavljanje u prvi plan pobačaja, to je Afroamerikanaca i to je Latinoamerikanaca. Jednostavno da te skupine ljudi privuče na svoju stranu i da privuče mlađe ljude. Ja? S time da stalno ističe da ako dođe Trump na vlast, da se dovode u pitanje američke vrijednosti, da se dovodi u pitanje demokracija uopće. Ja? To su velike riječi, sad vidjet ćemo na koji način na to mogu reagirati birači. Jer unutar same demokratske stranke, jedan veliki postotak, ponovno po ispitivanju javnog mijenja, nije baš najsretniji sa tim da kandidat, odnosno da onaj koji će ih zastupati kao kandidat za predsjednika bude Biden, upravo zbog godina i upravo zbog još jedne stvari, a to je okretanje leđa u ovoj situaciji na Bliskom istoku. Ipak se nešto moralo napraviti reći i onda je tu stavljena u prvi plan Kamala Harris koja je rekla treba biti prekid vatre odmah. To je prvi put da smo mi nešto tako čuli iz usta bilo kojeg sa strane Sjedinjenih Američkih Država. Kada ste već spomenuli nju, ona je se nekako u ove 4 godine prilično povukla, da. Nije toliko ni nastupala, niti je davala neke pamtljive izjave. Evo, ovu sada se sjećamo. Gledajte, očito ona je potpredsjednica, ali ona je potpredsjednica unutar jednog tima. Ono što vam predsjednik kaže, vi ćete raditi. Vi se ne možete isticati preko predsjednika. Vi ste samo potpredsjednik. Ovo je bio trenutak, očito, kad sam predsjednik nije želio to prevaliti preko usta. I onda je u prvi plan došla potpredsjednica Kamala Harris. I to tako rekla. Inače, njezina funkcija, slažem se, kroz 4 godine ona nije bila vidljiva. Ona kad je Biden bio izabran, ona je bila slavljena kao žena koja je postala potpredsjednica, energična, bila je odvjetnica pa državna tužiteljica i sve. Ona je nestala. Ona je nestala u tom enturažu oko predsjednika i u krajnjoj liniji u samom odlučivanju predsjednika.
jer vam predsjednik mora dati neku odluku, ulogu unutar svoga tima na kojoj vi onda napravite nešto ili ne, ako ne napravite mijenjaju vas, odnosno, ali ona je baš ostala u sivilu jednom, do ovog trenutka. Dobro, s druge strane, ovi zli jezici ili tračarski ovako sa hodnika i grada glavnog Washingtona govore o tome da možda nije tako ni neizvjesno da se Biden u posljednjem trenutku i ne povuče, koliko uopće to drži temelja. Pozivaju se svi na jednog od predsjednika bivših Johnsona. Da, to je Johnson napravio. Ali nekako... Mislim, baš zbog tih godine, zbog toga da. Što zaista nekad nije ugodno, mediji vole uhvatiti političare u nekoj nezgodnoj situaciji. Ja bih prije vjerovala da Biden prođe izbore i da nakon nekog vremena odustane. Zbog godina, bolesti ili bilo čega, i da onda zapravo osoba koja će mu biti potpredsjednik ili potpredsjednica, ko što je bio Johnson, preuzme mandat do kraja. Nekako mi se ne čini da je on osoba koja bi se povukla unutar same izborne kampanje. Gospođo Rakić, hvala vam puno na današnje analize. Molim.